od nas mi u vremenu kada se sve teže prihvaća majčinstvo, a Gospodi Bog i reče: plodite se i množite i napunite obitelji, štiti i blagoslovi sve naše zajedništvo. Sakramenta ženitbe nadvlada sve slabosti krize života, te bude nerazriješiv savez sloge. Zdravo Marijo, Majko Božja, i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Sveta Marijo, Majko Božja, moli za nas grešne. Blagoslovljena si među ženama i blagoslovljena. zakaže u vjerskom odgoju, teško je to nadoknaditi. Preusmjeriti kao ime ko ljubi Isusa Krista, u Kristu prihvaća i ljubi sve ljubi. Ne može ostati bez odgovora na Kristov glas. Žrtva je velika za narod. Mnogo je onih koji si pozvao, a tako malo onih koji se radosno odazivaju na tvoj glas. U svećeničkom, redovničkom staležu. Gospodine, ti si put, istina i život. U tebe se uzdamo. Ne završava kada dođemo do cilja. Ispovjedaj koliko nam uvijek težimo za onim što koji smo živi